Sunčane zrake, koliko god su lijepe i ugodne, kriju u sebi dosta opasnosti. Naročito proteklih desetljeća, kada se jako puno govori o potrebi zaštite kože od djelovanja sunčanih zraka. Posebno je osjetljiva dječja koža, puno je osjetljivija od kože odraslih. Prema tome, preporuča se izbjegavanje izlaganje sunčanim zrakama, dakle direktnom suncu, kada god je to moguće. A u situacijama kada to nije moguće, kožu treba štititi zaštitnim kremama. U pravilu te zaštitne kreme ne bi trebale sadržavati potencijalno škodljive tvari, kao što su konzervansi, kao što su određeni mirisi i umjetna bojila. Do 6 mjeseci života ne preporuča se korištenje zaštitnih krema. Od 6. mjeseca života pa do godine dana se mogu koristiti zaštitna sredstva koja u sebi sadrže takozvanu mineralnu zaštitu, dakle cink oksid, titan dioksid, dakle minerale koji fizički priječe prodor ultraljubičastih zraka do kože. Nakon godine dana života se mogu koristiti kombinirana sredstva, dakle sredstva koja sadrže mineralnu i kemijsku zaštitu sa visokim faktorima zaštite.